nami je Damir iz Zagrebačke fakultete za strojništvo i ladjedelništvo. Damir, koliko ste studenta doveli ove godine? 40 studenata, to su uglavnom studenti završne godine studija strojarstva i brodogradnje na Strojskom fakultetu u Zagrebu. I šta ih najviše zanima? Ja mislim da ih sve zanima vezano uz strojarske tehnologije, jer sutra će krenuti u traženje svog radnog mjesta. Ovdje mogu vidjeti neke praktične primjene, što kroz članke koje se prezentiraju na konferenciji, znanja koje su oni trebali steći tijekom studija i praktičnu primjenu, dakle, u industrijskom okruženju. A ovdje u ovom dijelu izložbe mogu vidjeti neke konkretne primjere opreme o kojoj smo mi razgovarali kroz neke od naših predmeta u toku kolegija na Strojskom fakultetu. Koliko smo mi pričali sa studentima na ovom industrijskom forumu, svi kažu da je u školi, odnosno na fakultetu, previše teorije, a manje praktikuma. Kako bi to promijenili? Pa ja bih se složio s time da im fali praktičnog znanja, a međutim tu trebamo onda imati i suport gospodarstva. Vrlo često ćete poslati studenta na praksu u industriji, on će tamo kuhat kave i kopirati papire. Od toga nema koristi. Dakle, tu moramo onda naći jedan konsenzus i znanstvena zajednica i gospodarstvo, da od budućih stručnjaka napravimo zaista stručnjake koji imaju i određeno praktično iskustvo, ne samo onu teoriju koju čuju na fakultetu. Mi ih jedan dio možemo obučavati kroz naše programe na fakultetu, a to su uglavnom limitirane satnice u toku jednog ili dva semestra. Ako želite zaokružiti jednu cjelinu, vi nemate vremena sa njima potrošiti možda još toliko ili duplo više od tog vremena na praktični rad. A i nemamo ni sve uvjete. Mi nemamo neku industrijsku opremu koja se možda može naći u nekim ozbiljnim tvrtkama. Ono, barem evo na našoj katedri što mogu vidjeti, to su uglavnom 3D printeri. Mi ih pokušavamo obučiti da oni koji slušaju te naše kolege, kada izađu sa fakulteta, mogu samostalno koristiti barem ove low budget desktop printere. A kako inače ide suradnja sa fakulteta sa gospodarstvom? Ja bih rekao ovako, ne na nekakav sustavan način, nego više na sporadičan način. Dakle, kada se pojavi nekakav problem, ako postoji poznanstvo nekoga od znanstvenika sa gospodarskim subjektom, onda se ostvari nekakva suradnja i pokušavamo, evo ga sada, kroz neke zajedničke projekte gdje je dopušteno da konzorcij čini gospodarski subjekt i fakultet, formirati konzorcij pa prijavljivati na zajedničke projekte, da primijenimo istraživanje i razvoj u cilju poboljšanja poslovanja gospodarskih subjekata. Postoji i međunarodna takva suradnja? Sa gospodarskim subjektima da, ali vrlo u nekakvim ograničenim okvirima. Sa znanstvenim organizacijama da. Dobro, Damir, puno hvala za vaše vrijeme i vaše odgovore i uspješan forum još dalje.